Migracije bez iluzija, pozitivne i negativne posljedice. U ovoj epizodi ćemo vidjeti zašto demografija više nije samo pitanje statistike, nego kako se zapravo pretvara u pitanje opstojnosti jedne političke zajednice, i to ćemo povezati zapravo s pitanjima migracija, dakle kako radnih, tako i iregularnih, odnosno ilegalnih migracija. Ovdje započinjemo sa kartom koja je izrađena od strane Galupa, to je reprezentativno istraživanje na razini svijeta, koja pokazuje postotak potencijalnih migranata. Dakle, Galup je dokazao da u ovom trenutku 900 milijuna ljudi je spremno promijeniti svoje mjesto prebivališta, od toga najviše u Africi, i još preciznije čak 400 milijuna bi bilo spremno odmah useliti u Europsku uniju kada bi im to bilo omogućeno. O migracijama se uglavnom govori površno ili ideološki ili propagandno. Mi ćemo u ovoj epizodi pokušati govoriti činjenicama i brojkama. Ključno pitanje, što većina već uviđa, više nije hoće li migracije doći, nego možemo li upravljati migracijama ili će one pak upravljati državom. Dakle, karte koje prikazujem, grafikone i tako dalje su originalno urađene za moju knjigu Suvremene migracije i opstanak nacije. Vezajući se uz prethodni slajd, evo možemo vidjeti po državama svijeta potencijal iseljenika. Primjerice u Nigeriji 53% stanovnika bi željelo odseliti, najčešće u Europsku uniju. Na pameti trebamo imati da Nigerija danas ima 250 milijuna stanovnika. Znači, samo iz jedne države oko 125 milijuna je spremno preseliti, najčešće u zapadni svijet. Međutim, isto treba imati na umu da migranti i migracije nisu problem sami po sebi. Velik broj ljudi dolazi raditi i normalno živjeti. Pitanje je može li država upravljati procesom. Ovo je tema koja je u Europi izrazito politizirana i često opterećena teorijama zavjere. Zato je važno razlikovati propagandu od demografske analize i empirijskih trendova. Kada pogledamo Sredozemno more, jasno vidimo jug koji ima demografski boom i sjever koji ima demografski pad. Dakle, Sredozemno more nije samo geografska granica, nego zapravo i demografska granica. I ovdje dakle, vidimo potencijal pritiska na Europu. Dakle, teza je zapravo da sve dok Afrika ne postane ekonomski stabilnija, imat će snažno iseljavanje uslijed vrlo mlade populacije koja je dvostruko mlađa zapravo od populacije Europe. Međutim, zašto je o ovim temama uvijek teško govoriti je zato što u prostoru dakle, postoji i puno takozvanih tajnih zavjera koje se vežu uz pitanje migracija. Ja bih zato u ovom videu usmjerio fokus na dugoročne posljedice koje masovne neselektivne migracije imaju, što je i dokazivo. Ulazak u raspravu o tome jesu li ovo namjerni fenomeni ili dakle posljedica ekonomskih i tako dalje procesa je razrađena u mojoj knjizi Suvremene migracije i opstanak nacije.
U svakom slučaju demografija je postala pitanje opstanka političke zajednice, a ne samo statistike stanovništva, kako smo spomenuli na početku. Međutim, politika, dakle političke elite ili mainstream, kako se to kaže, u pravilu izbjegava otvoriti javnu raspravu i suočiti se s posljedicama ovog procesa. Sada ću samo istaknuti, koga zanima može ovdje dakle preciznije vidjeti koji su stavovi političkih opcija prema pitanjima migracija, a istaknut ću samo 4. Znači, pojednostavljeno, za ljevicu u Europskoj uniji gotovo svaka migracija je dobra, a za desnicu je loša. Stranke vodeće struje se u polemike niti ne upuštaju ili vrlo nerado upuštaju. Mainstream, centar, se pak poziva na takozvanu imigracijsku ideologiju koja ima 2 poruke. Jedna je: ovo je neizbježno, nema tko raditi, moramo useljavati što radne migrante, što migrante, i ovo je korisno. To je osnovna poruka i svatko tko to preispituje treba dobiti etiketu zapravo ksenofoba, fašiste, islamofoba i slično. Da zaokružimo, znači politički pogled na ova pitanja je sljedeći. Na jednoj strani se naglašava identitetska politika, dakle tradicija, kultura i tako dalje, na drugoj humanitarno pitanje, a na trećoj profit. I često se dakle koristi humanitarno pitanje kako bi se prikrilo fenomen profita. Ono što ja želim naglasiti je da migracije nisu pitanje ni ljevice ni desnice, nego pitanje dugoročnog upravljanja državom. Ovdje imamo sada ponovno kartu kako se razvijala demografska slika uslijed migracija u zapadnoj Europi prvenstveno. Znači možemo vidjeti 1960. samo Francuska i rijetke još imaju pritisak migracija. Znamo o imperijalnoj prošlosti Britanije i Francuske. Međutim, evo sad svakih 10 godina možemo pratiti i onda uočavamo da je populacija rođena izvan Europske unije od 1960. do 2015. rapidno rasla. Znači, crvene regije sada označavaju snažan porast populacije koja je rođena izvan EU i imamo službeni podatak, zapravo Eurostata, da svako 4. dijete u Europskoj uniji je rođeno od barem jednog roditelja koji nema EU državljanstvo. Istraživanje Eurobarometra opet pokazuje da čak 70% Europljana izražava zabrinutost zbog utjecaja migracija na živote njihovih obitelji. Ovdje želim naglasiti da stavove koje iznosim su moji osobni i proizlaze iz mojih istraživanja. Oni ne predstavljaju stavove institucija s kojima surađujem niti u kojima djelujem. Ovdje govorim kao istraživač i analitičar, ne kao predstavnik bilo koje institucije. Ovo nije pitanje emocija ili ideologije, nego demografskih činjenica. Dakle, ne kritiziram, nego pokazujem obrasce. Cilj mi je potaknuti javnu raspravu i pokazati takozvanu arhitekturu migracija i demografije danas u Europi. Cijeli serijal koji sam pokrenuo je jedan zaokruženi sustav, arhitektura migracija, ja to nazivam, i potrebno ga je pratiti kao cijelinu. Ovdje iznosim teze koje detaljno argumentiram u svojim znanstvenim radovima i knjizi Suvremene migracije i opstanak nacije. Tamo se mogu vidjeti metodologija, izvori i širi kontekst podataka koje ovdje sažimam. Dakle, sad ćemo pogledati pozitivne i negativne strane imigracije i onda ćemo preći na analitičke cjeline kojih je 6. Dakle, u raspravama o imigraciji, useljavanju,
često se ističu ili samo pozitivne ili samo negativne strane. Ako bi ih komparirali, vidimo sljedeće. U svakom slučaju, prvo što treba naglasiti je da migracije same po sebi nisu ni dobro ni zlo. Dakle, niti su migranti dobri ili loši. Rasprava se, nažalost, često svede upravo na tu razinu, a mi ćemo pokušati taj čvor, evo, koliko uspijemo raspetljati. Dakle, pozitivne strane su povećani ekonomski rast, fleksibilnije tržište rada, potencijalni poduzetnici, njega za stariju populaciju, navodno migracije su prirodno ljudsko stanje i tako dalje. To sam čak i kritizirao neke od ovih postulata u svojoj prethodnoj emisiji o strani radnici i gušenje cijene rada. Negativne pak socijalna disharmonija, opada povjerenje u društvu, takozvana zamjena stanovništva, porast kriminaliteta i tako dalje. Kog zanima može vidjeti ovdje detaljnije. Ako uđemo sada samo u negativne posljedice emigracije i imigracije, analiza pokazuje sljedeće. Dakle, prvo opet treba naglasiti, velik broj stranih radnika i migranata dolazi pošteno raditi i osigurati egzistenciju svojim obiteljima. Međutim, to ne znači da tu nema i brojnih špekulanata, da to postaje i sigurnosno pitanje, da to mijenja i kulturološki okruženje Europe i tako dalje. Kažem, ne možemo sve te teme otvarati, samo napominjem da sam ih svjestan i da su u knjizi detaljno obrađene. Dakle, negativne posljedice migracije su poremećaj na tržištu rada. Naravno, ako znači brain drain, što mi u Hrvatskoj imamo, odlazak svake 4. medicinske sestre i da ne nabrajam. Zatim, poremećaj demografske strukture. Objasnio sam u prvom videu. Ako vam ode, znači, mlado stanovništvo, ono nosi potencijal za demografsku obnovu. Smanjuje se modernizacija, jer odlazi i socijalni kapital. Produbljuje se ekonomska nejednakost između regija, jer mi to vidimo u Hrvatskoj danas na kraju krajeva. Zagreb kao centar i sve ostalo je periferija koja, da nema turizma, znači isto bi bilo i u priobalju, ali evo Slavonija, Baranja, Lika i tako dalje, znači vidimo da periferija ekonomski, biološki propada, kulturološki, jel? Zatim, dalje negativne posljedice emigracije, rast korupcije i klijentelizma. Sad ćemo pogledati par stavki iz imigracije, znači imigracija, useljavanje iz trećih zemalja, koje su negativne posljedice, znači getoizacija i separacija. Zatim, opada povjerenje u društvu, polarizacija se produbljuje, visok je trošak integracije, potencijalni porast kriminaliteta, poremećaj demografske strukture, dakle useljava 80% muškaraca. Zatim opada stupanj demokratičnosti društva. Na umu moramo imati i da nisko kvalificirana radna snaga, koja nama često dolazi, zapravo mijenja strukturu pismenosti hrvatskih radnika, pa onda mi zapravo sa ovakvim useljavanjem smo se vratili na sredinu 20. stoljeća po pitanju obrazovanosti radne snage. Naravno da je tu sada i diskusija o tome i argument ispravan kad se kaže pa ne može Hrvatska useljavati drugačiju stranu radnu snagu kad su potrebe tržišta takve da su to uslužne djelatnosti i građevina. Sve to naravno treba uzeti u obzir. I naravno negativno je i što se radikalizira dio društva uslijed širenja recimo raznih teorija. Najpoznatija je o zamjeni stanovništva. Ja je u knjizi nazivam demografska transformacija.
Napominjem evo da u znanstvenom radu argumenti za i protiv imigracije sam ovo sve detaljno obrazložio. Naravno, ja ne očekujem da se svi slože sa mojim zaključcima, ali smatram da ove teme zaslužuju ozbiljnu akademsku i javnu raspravu, budući da one izostaju. Pokrenuo sam evo ovim putem mogućnost da se ova rasprava na neki način otvori. Moramo naravno razlikovati po pitanju i termina migrant i migracija različite oblike migracija. Znači imamo legalne, imamo ilegalne, ali čovjek ne može biti ilegalan. Dakle, ilegalni migrant je neispravan termin, ispravniji bi bio iregularni migrant. Pa onda imamo radne migracije, onda imamo sustav supsidijarne zaštite, znači azil, pa imamo prisilne migracije, to je primjer recimo Ukrajinci, dakle uslijed rata, ekonomske migracije i tako dalje. Vrlo je važno razlikovati ovdje, znači kada se govori o migracijama, da mi odmah podrazumijevamo zapravo ilegalne migracije, dok treba razlikovati radne od ilegalnih. Vrlo važno je da današnje migracije nisu privremeni fenomen, one zapravo postaju trajna strukturalna promjena Europe. Međutim, ne treba niti raspravu voditi na način samo alarmiranja, zato ćemo mi na kraju dakle i ponuditi rješenja. Najjače oružje zapravo u ovim temama su brojke. Pa ćemo prvo evo pogledati, ako usporedimo zakonite i nezakonite, dakle legalne i ilegalne migracije, omjer je 1:10. Znači 10 puta su legalne migracije više izražene u Europskoj uniji od ilegalnih. Ovdje imamo dakle grafikon koji to jasno prikazuje. Druga analitička cjelina govori o Europi i migracijama nakon 2015. Dakle, znamo da je to nekakav 9/11 Europske unije. Dakle, migracijska kriza 2015. je promijenila potpuno europsku politiku. Europa je pokazala zapravo da ne kontrolira migracijsku politiku onako kako bi to građani očekivali EU. Povjerenje građana tada u institucije je počelo snažno padati, produbilo se onda i za vrijeme Covida. Znamo da je nekoliko milijuna ulazaka u EU tada bilo, to je takozvana sirijska kriza. Zapravo nitko ne zna točan broj. U Njemačku je samu došlo oko 1,5 milijuna, ali napominjemo znači da je tu čitav niz ostalo nejasnoća, od toga da je mahom su punoljetni muškarci, što se poslije pokazivalo, se prijavljivali kao djeca radi nekog boljeg statusa i tako dalje. Ima dakle puno strana ove medalje. Dakle, dovoljno nam je na kraju krajeva i dvije pokazati. Nastaje podjela između istočne i zapadne Europe. Vidi se zapravo da istočna više favorizira etnički i kulturološki identitet, a zapadna Europa više ljudska prava. To se onda pretvorilo uz tu borbu zapravo takozvanih globalista i takozvanih suverenista. Snažno su počele rasti takozvane desne ekstremističke stranke poput AfD-a, Le Pen, na kraju krajeva Orban u Mađarskoj. Pitanje integracije je tada postalo sigurnosno identitetsko pitanje. Do tada je to bila obična tehnička stavka u mnogim državama. I ono što je migracijska kriza pokazala je to da to nije samo bila humanitarna kriza, nego i kriza povjerenja u sposobnost država da kontroliraju procese koji mijenjaju društvo. Važno je pokazati da, znači, teza koju su u to vrijeme
političke elite u Europskoj uniji gurale je da nitko ovo nije očekivao, da je se sve to dogodilo kao neko veliko iznenađenje, a ovdje možemo pogledati kako raste od 2008. Dakle, broj tražitelja azila. Onda imamo naknadno dokaze, znači gdje su tajne službe određenih EU članica obavještavale svoje vlade da se priprema snažan migracijski pokret prema Europi i ostalo može se u knjizi vidjeti. Ovdje karta ponovno iz knjige Suvremene migracije, opstanak nacije. Vidimo dakle tu takozvanu zapadnu migracijsku rutu koja se, tako je prozvana. U to vrijeme treba razlikovati, znači da je većina dolazila ovim kopnenim putem. Prvo se išlo na Mađarsku, onda znamo da je Mađarska podigla žilet žicu, onda je to preusmjereno preko Hrvatske, ali ono što je nama danas važno je da su se ti modeli promijenili. Mnogi sada dolaze zapravo zrakoplovima u Beograd i Sarajevo, jer BiH i Srbija nemaju taj vizni režim, imaju drugačiji nego Europska unija, s brojnim zemljama iz koje dolaze migranti, pa tako Bjelorusija, Afganistan, Sirija, čitav niz država može doći u Sarajevo ili Beograd, njihovih državljana, i nastaviti put prema Hrvatskoj. Zato Hrvatska, što mnogi postavljaju opravdano pitanje, kako Hrvatska može biti prva EU članica koja treba ponuditi azil. Evo, ovo je objašnjenje. Isto važan je struktura te migrantske populacije. 66% su činili muškarci, 21% djeca, ali među tom djecom 90% dječaka. Sjetite se ono malo prije što smo spomenuli. Važno je isto pogledati da zapravo na razini svijeta od svih međunarodnih migranata Europska unija prihvaća najveći broj. Dakle, vidimo da Europa, koja nije useljenički kontinent kao SAD primjerice, je primila znatno veći broj međunarodnih migranata, čak 86 milijuna, a SAD 58 milijuna. Istovremeno Azija, koja broji gotovo 5 milijardi stanovnika, je primila manje od Europe. Znači, Azija, koja je 10 puta veća od Europe po broju stanovnika ili Europske unije preciznije, je primila 10 puta manje. Naravno, nama je ovdje bitno pitanje, to je nova analitička cjelina, pitanje Hrvatske u migracijama, dakle od iseljavanja do uvoza radne snage, kako se to sve tako brzo moglo dogoditi. Znamo, u prvoj epizodi sam o tome detaljnije govorio, izgubili smo 100.000 ljudi i onda od 2018. imamo ubrzan rast uvoza stranih radnika. Imamo situaciju u kojoj se migracije tretiraju isključivo kao ekonomsko pitanje, kao tržište rada. Došli smo onda do toga da imamo 712 agencija za uvoz strane radne snage. U isto vrijeme želimo vratiti hrvatsko iseljeništvo, međutim zanimljivo od tih 712 agencija ja sam uspio pronaći 3 koje su fokusirane na hrvatsko iseljeništvo. Detaljnije sam u epizodi 2 govorio o sprezi zapravo iseljavanja, profita i špekulanata. Ono što se može tvrditi je da poslodavci dobivaju jeftiniji rad, agencije ostvaruju profit, ali društvo dugoročno snosi posljedice koje tek počinje osjećati. Sad nas zanima zapravo zašto Hrvati odlaze i dalje. Naravno da je to isto više varijabli. S jedne strane cijena stanovanja, nemogućnost priuštivog stanovanja, kupovine nekretnine, niske plaće, korupcija, slabe institucije, osjećaj nepravde. Detaljno sam u knjizi svojoj
o ovome pisao Gubimo li Hrvatsku, iseljavanje Hrvata u Njemačku, još iz 2018. Nama je ovdje sada bitno uočiti sljedeće. U medijima i često u određenom narativu političkih elita, određenih strana, se ističe sljedeće. Imamo sada više doseljenih nego odseljenih. I to se da lako interpretirati zapravo da se više vraća Hrvata nego što odlazi, jer nam je migracijska bilanca pozitivna, 31.000. Međutim, tu je puno važnija struktura. Prema službenim podacima DZS, među doseljenima je bilo samo 18,9% hrvatskih državljana, govorimo o zadnjim podacima, dok je 81% su bili stranci. Znači vidimo da nama raste broj stanovnika i bilanca nam je uslijed useljavanja iz trećih zemalja. Sad, kada se tumače ti podaci, dakle, većina se ovdje zbuni. Znači, većina čita zapravo ovo pod broj 1, vanjska migracija stanovništva, i onda imamo tu DZS iznosi podatke doseljeni iz inozemstva, odseljeni u inozemstvo. I onda zaista vidimo, 2024. 70.000 doselilo, a odselilo 38.000. Međutim, treba gledati ovu tablicu, vanjska migracija prema zemlji državljanstva, i tu onda vidimo kako stoji Hrvatska, odnosno hrvatski državljani. I onda tu vidimo zapravo potpuno drugu sliku. To je da je doselilo recimo 2023. 10.000, a iselilo 25. Ili recimo 24. 13, a iselilo 20. Konkretno, dakle, kad pogledamo, napravio sam seriju podataka, znači samo zadnje 4 godine, znači u pravilu se vraća oko 10.000 hrvatskih državljana, odlazi, dakle, oko 25, dakle, govorimo u prosjeku. Ovdje si možete detaljnije pogledati koga zanima ovaj grafikon. Sad, ono što je jako važno je naglasiti zapravo sada povijesne podatke, odnosno vratiti se u 2005. pa pogledati do danas. Znači, tu ćemo vidjeti sljedeće. Da je nama zapravo doseljavanje iz inozemstva uvijek bilo u prosjeku 10.000. Dakle, nama danas ne raste snažno povratak, jer mi uvijek imamo, evo ovdje vidimo 2006. 15.000, 7. 14, onda je par godina nešto niže, pa onda imamo od ulaska u EU po 10.000. Još preciznije, ako gledamo od 15. do 20. znači tu nam je zanimljivo gledati do 2018. kada kreće snažno useljavanje uslijed ovih ukidanja kvota za zapošljavanje stranih radnika. Dakle, relevantne su nam ove brojke do 18. Znači i dalje vidimo da je tu 11, 13, 15 tisuća, a broj odseljenih znamo da je bio znatno veći od službenog pokazatelja. Raspravio sam to u prvoj epizodi. Dakle, evo, mislim da je suština tu jasna. O agencijama i njihovoj ulozi u cijeloj temi je isto važno. Opet, evo, spomenuti da tu postoji jedan snažan profitni model koji je podcijenjen uzrok migracija. Dakle, pritisak na plaće je rezultat toga, potreba kapitala za jeftinijom radnom snagom i tako dalje. Sve sam objasnio u prethodnoj emisiji. Treba isto pogledati da neke druge članice su se bolje snašle, recimo Slovenija. U Sloveniji je između 150 i 250 agencija. Dalje, Slovenija ima strožu kontrolu agencija, veći naglasak na jeziku i integraciji. Od početka je zahtijevala poznavanje slovenskog jezika.
To je rezultiralo time da svega 3% radne snage je s drugih kontinenata, a pretežito Slovenija uvozila iz jugoistočne Europe, znači Hrvatska, Srbija, BiH i tako dalje. Ali evo možemo Austriju pogledati. Austrija ima približan broj agencija kao Hrvatska, ali ima 60 godina iskustva u ovome. Iduća analitička cjelina su mitovi o migracijama. Prvi mit je svaka kritika migracija je ekstremizam. Međutim, legitimno je raspravljati o posljedicama masovnih migracija. Problem nastaje kada rasprava postane propaganda ili demonizacija. Drugi mit je takozvani imigracijska ideologija. Ona u sebi objedinjuje opet čitav niz poruka koje onemogućuju zapravo racionalnu raspravu o migracijama, a u konačnici i o demografiji. Drugi mit je integracija, znači navodno integracija će se dogoditi sama od sebe, ali treba opet napomenuti, integracija zahtijeva institucije, kapacitet države, jezik, obrazovanje, puno vremena i opet ne obećaje i nije nekako alkemično sredstvo. Ovo sam razradio tu takozvanu imigracijsku ideologiju u knjizi na engleskom jeziku koju sam izdao u Hamburgu, Immigration Ideology. Evo, kog zanima može naći na webu. I tu je onda metodološki ovo što govorim sve potkrepljeno. Treći mit je, mit o BDP-u. Dakle, BDP raste i zato su migracije dobre. Međutim, zaboravlja se da BDP može rasti dok društvo istovremeno slabi. Rast BDP-a ne znači rast kvalitete života. To je na kraju krajeva Brazil pokazao koji ima 8 godina. Rast BDP-a, kupovna moć građana je bila sve manja. Tako da evo, i ovaj mit treba u ovoj raspravi uključiti. Isto je mit da će, znači to je ovaj sad ekstremniji pol poruka, oni koji su protiv integracije, multikulturalizma, oni tvrde mi ćemo sve to deportirati, to sam objasnio u prethodnoj epizodi. Dakle, nemoguće je deportirati jer recimo Švedska i Njemačka ne uspijevaju ni ilegalne migrante deportirati, a kamoli strane radnike. Ono što se pokazuje je da smo postali multikulturalno društvo. Dakle, ne postoji migracija bez posljedice ili uvođenja integracije ili postajanja multikulturalnim društvom. Dakle, država masovno uvozi radnu snagu, ali istovremeno izbjegava otvoreno reći kako društvo želi postati. Dakle, ove deportacije uspijevaju u manje od 15% slučajeva, to ćemo poslije detaljnije vidjeti. Zanimljive su, kažem uvijek, brojke, jer su one temelji empirija svega ovoga, jer inače ova tema je obična ideologija ako se ne držimo brojki. Dakle, problem je što i brojke nisu pouzdane. Znači, mi ako pogledamo samo koliko je uselilo stranih radnika, znači imamo situaciju da jedna institucija govori jedno, druga drugo, a razlike su deseci tisuća ljudi. To možete vidjeti u ovoj tablici. Zatim, kada pogledamo broj izdanih dozvola za boravak i rad, on je prešao, vidimo ovdje 23. 172.000, 24. 206.000, znači izdali smo preko 400.000 dozvola. Neke su naravno ponovljene, neki su sezonski poslovi, ali brojke su za naše tržište rada nevjerojatno, jer mi svega imamo 1,6 milijuna radnika. Dakle, svakako da svaka moderna država treba određenu razinu migracija, ali je pitanje kakva migracijska politika dugoročno koristi društvu. I naravno, ključno pitanje nama nije etnička pripadnost, niti vjerska, nego funkcionalno uključivanje, poznavanje jezika, poštivanje zakona
i u konačnici je to mogućnost, pitanje društvene kohezije. Dakle, često se etiketa svakome ko otvara ovakva pitanja zalijepi, to smo rekli, ksenofoba i slično. Ovdje vidimo znači grafikon koji pokazuje rapidan rast izdanih dozvola za rad stranih radnika u Hrvatskoj. U knjizi Iseljavanje Hrvata u Njemačku, gubimo li Hrvatsku, sam na to upozoravao da će 2018. iseljavanje naših građana doći netko na njihovo mjesto. Dakle, moglo je se još uvijek reagirati. Dolazimo do sad najnezgodnijeg dijela, budući da dira dosta i u ideologiju, narative i tako dalje. U svakom slučaju, taj termin, takozvana zamjena stanovništva, to je nam je 5. analitička cjelina, otvara pitanje kako o ovome uopće govoriti. S jedne strane imate dužnost reći istinu, a s druge strane ta istina često alarmira, a čak i radikalizira dio društva. U svakom slučaju pojam postoji u javnom prostoru i treba razlikovati demografsku analizu od teorija zavjere, fokus treba prebaciti na učinke procesa. Pitanje, dakle, postoji ili ne postoji tajna zavjera, je manje važno od pitanja kakve su dugoročne posljedice masovne i neselektivne migracije na tržište rada, sigurnost, identitet država i tako dalje. Dakle, demografske teme ne smiju postati ni tabu, ni propaganda. Često se stvara dojam da se pokušava diskreditirati određeno stajalište klevetanjem umjesto argumentacijom. Takvo okruženje onda zapravo kod nekih potakne suprotan učinak i poveća zapravo njihovu zainteresiranost za zabranjeno stajalište, to jest upravo za tu takozvanu teoriju zamjene stanovništva. Ja sam o tome napisao znanstveni rad Zamjena stanovništva, ilegalne migracije, kritička analiza argumenata zagovornika teorije. Koga zanima može na webu pronaći cijeli rad gdje sam onda i objasnio metodologiju. Nama je ovdje iznimno bitno zapravo pogledati, sada pričamo o ilegalnim migracijama i iregularnim migrantima. Jako nam je bitno pogledati koliki je broj tražitelja azila u Hrvatskoj, jer je to često vezano uz temu ilegalnih migracija. I opet napominjem, znači tražitelj azila nije automatski ilegalni migrant, ali velik dio osoba koji traže azil u Hrvatskoj su zaista došli preko iregularnih migracijskih ruta. Onda opet naglašavam, problem nije migrant kao osoba, nego upravljanje procesom. Pitanje koje se ovdje otvara nije pitanje demonizacije migranata, nego pitanje kapaciteta države za upravljanje i praćenjem ovog procesa. Isto, tražitelj međunarodne zaštite nije isto što ilegalni migrant. Isto treba naglasiti, velik dio nastavlja prema zapadnoj Europi, nestaje iz sustava ili im se postupci obustavljaju. Ali ono što je nama važno je ovo. 2024. imamo ukupno 26.000 zabilježenih tražitelja azila u Hrvatskoj. To ne znači da su oni svi dobili azil, naglašavam. Ali 2023. imamo čak 68.114. Samo iz Afganistana, 19.000. Tu sada treba biti jako oprezan, ima nekoliko otvorenih pitanja. Točno je da mnogi odu. Točno je da hrvatski MUP zapravo ne daje tako olako azil. To vam je zaista negdje oko 300-500 ljudi godišnje, ovisno od godine do godine, govorim u prosjeku. I ovdje sam naveo izvor s kojim sam preuzeo ove podatke, to su i službeni podaci MUP-a na kraju krajeva. Ono što nama ostaje bitno je država prvog ulaska u Europsku uniju.
jer ona ostaje odgovorna za postupak azila, to je Dublin 3 uredio, ili novi pakt o migracijama. Dakle, Hrvatska više nije samo tranzitna zemlja, nego postaje dio trajne migracijske infrastrukture Europske unije. Što je ovdje važno naglasiti, to je da mi iz ovoga ne znamo koliko od ovih osoba nama potencijalno može biti vraćeno sutra u Hrvatsku. Jer su prvi puta, dakle, zabilježeni kao tražitelji azila u Hrvatskoj. Sjetite se da smo govorili o viznom režimu u Beogradu i Sarajevu i zašto je na Hrvatskoj toliki pritisak. Ono što na neki način je opet ohrabrujuće, paradoksalno je da ti zahtjevi za azil koji ne prođu, da te osobe ne budu vraćene. Evo ovdje ako analiziramo, dakle od 952.000 neriješenih predmeta, 48% u tijeku je više od 6 mjeseci, a zaista od svih koji trebaju napustiti EU, samo 17% njih napusti državu koja im je to naložila. U svakom slučaju nama ostaje sada pitanje ovih 100.000 migranata samo 23. i 4. koliko ih može potencijalno biti vraćeno u Hrvatsku. Prema ovome znači 17%, ali naravno nisu oni svi opet bili ilegalni, tako da ostavit ćemo metodologiju za ove koje to više zanima u knjizi da pogledaju. Sam pojam zamjena stanovništva ili supstitucija stanovništva koristi se na dva suprotstavljena načina. Blisko se uvijek ova tema veže uz ilegalne migracije, zato sam i iznio ove podatke za Hrvatsku. Znači, s jedne strane koristi se kao destruktivni narativ i alat za mobilizaciju desnog biračkog tijela uoči izbora. Često je doveo i do raznih krvoprolića po Europi, naveo sam sve te primjere u knjizi. Dakle, vrlo oprezno treba oni koji koriste taj pojam, trebaju znati da taj pojam može mobilizirati mnoge na određena agresivna ponašanja. S druge strane, opet ovaj termin ima i dimenziju koja nije puka paranoja, već legitimna zabrinutost koja ima stvarno uporište u demografskim podacima. Dakle, termin je korišten od strane Ujedinjenih naroda još u vezi krize na Cipru 1975. Poslije prije je Liga naroda koristila ovu ideju premještanja naroda kao etičko rješenje za rješavanje etničkih sukoba. Postoji nekoliko primjera gdje se zaista kroz povijest su se dogodile zamjene stanovništva, recimo Grčka i Bugarska su to provele 1919. pa onda Grčka i Turska, pa onda imamo Staljinove zamjene stanovništva, 500 milijuna u SSR-u je premješteno po njegovom nalogu, onda imamo preseljenje Nijemaca nakon Drugog svjetskog rata, znači čak 13 do 15 milijuna Nijemaca je protjerano iz istočnih i jugoistočnih područja Europe, ali i najviše Europe, dio i u Aziji. Zagovornici teorije imaju dvije glavne poruke. Jedna poruka je, želi se namjerno zamijeniti zapravo kršćansko stanovništvo muslimanskim. Drugi argument im je zašto islamski imigranti iz afričkih i azijskih zemalja tijekom ove velike krize nisu išli u bogate islamske zemlje poput Saudijske Arabije, Katra i tako dalje, nego su svi gotovo željeli u Europu. Autor Tauš je pokazao je dokazao tu tezu, a često se ova teza, to je treći argument koji se koristi, povezuje i s ovom povijesnom temom o padu Zapadnog rimskog carstva. Može se vidjeti u mojoj knjizi kako se argumentira i povezuje analogija. Za hrvatski narod je bitno da ova tema pada na plodno tlo, jer postoji snažna trauma naroda uslijed etničkog čišćenja koje je hrvatski narod zaista doživio, i to nedavno, i zato je
senzibilitet naroda, određenih, naravno skupina naroda, više izražen nego u zapadnoj Europi. I to treba isto imati na umu. Hrvati otprilike svoj strah pronalaze u presudi Suda Europske unije koji kaže da vanjske članice moraju ponuditi iregularnim migrantima azil. Ukoliko ne žele prihvatiti te tražitelje azila poslije, članica mora platiti 20.000 eura po osobi koju ne želi primiti. I imamo dva istraživanja, nema ih puno, koja su provedena. Recimo RTL-ovo istraživanje krajem 2023. pokazuje da 50% Hrvata je u strahu od ilegalnih migracija, a i Svjetski savez mladih i Komušanec i Balija, autorice, su pokazale da u Hrvatskoj vlada percepcija da su migracije destabilizacijski proces. Odnosno, ispitanici, to je bila percepcija ispitanika, može se naći na internetu taj rad. I imamo onaj argument, Evropska unija Hrvatsku zapravo pretvara u svoj štit od masovnih ilegalnih migracija iz Azije i Afrike. Navodno, dakle, to je analogija s tim da smo već Habsburgovcima služili kao štit od prodora Osmanlija. Dakle, nas novi pakt o migracijama i azilu obvezuje, znači objasnio sam zašto je naša pozicija nezgodnija nego recimo pozicija Belgije i tako dalje u smislu znači izloženosti. Imamo jednu zanimljivu studiju Greenhill koja je pokazala da se migracije da su se zaista 64 puta koristile kao, ona to naziva, oružje masovne migracije od sredine stoljeća do 2006. I stoga su migracije danas svakako dobile potpuno drugačiji status nego prije kad su bile samo humanitarno ili ekonomsko ili socijalno pitanje. Nama u Hrvatskoj je ovo zanimljivo. Dakle, svi izloženi krajevi uz Bosnu i Hercegovinu i Srbiju znači su depopulirani i to snažno. To su ove tamno crvene ili roza ljubičaste regije. Dakle, od Dubrovnika do Županje, 1100 km vanjske granice, Hrvatska znači od Dubrovnika do Županje ima svega 60.000 stanovnika na cijelom tom potezu, naravno kad izostavimo ove velike gradove kao Slavonski Brod, Dubrovnik, ali nema njih puno. Dakle, i Evropskoj uniji bi trebalo biti u interesu da se smanji iseljavanje iz Hrvatske i taj i brain drain i napuštanje provincije. Dakle, je li to, ako ništa drugo, postaće sigurnosno pitanje. Sada privodimo i kraju, ne bih da se ovaj video previše oduži. Bitno pitanje, 6. analitička cjelina je sigurnost i društvena kohezija. Znamo da nastaju paralelna društva, getoizacija, pad povjerenja, objašnjavao sam u prethodnom videu Putnam što je dokazao. Ali naglašavam isto da nije riječ samo o etničkom pitanju, nego o kapacitetu države za funkcionalno uključivanje. Ključno pitanje je može li društvo integrirati migrante bez raspada društvene kohezije, odnosno uključiti funkcionalno u društvo. Važna tema je zapravo rast stope kriminaliteta koja se često koristi u tim raspravama. Dakle, i jedan od rijetkih takvih pokazatelja dolazi iz Saveznog kriminalističkog policijskog ureda Njemačke, gdje se vidi da recimo građani koji su u Njemačkoj iz Magreba, to su ove zemlje Tunis, Maroko, tako dalje, počine 11 puta više prekršaja, odnosno teških kaznenih dijela od građana Njemačke. I onda sad to vidimo po državama. Ali, naravno, odmah se mora reći, većina migranata nije uključena u kriminal i nasilje.
ali kod brzih i masovnih migracija pojedine evropske države suočavaju se s problemima koji se više naravno ne mogu ignorirati. I Hrvatska se prvi put ozbiljno dijeli po pitanju migracija, to pokazuju dakle evo European Social Survey, dakle vidimo da iz godine u godinu građani sve manje podržavaju zapravo imati na primjer strance za susjeda na poslu i tako dalje. U ovim raspravama se ističe isto tako omjer zaposlenih muslimanskih recimo imigranata naspram domicilnog stanovništva. To je radio Pew istraživački centar iz SAD-a, reprezentativna istraživanja, i što je dokazao. Dakle, kada muslimanski imigranti dođu u SAD, tamo rade više od prosjeka, domicilnog SAD stanovništva, dok u evropskim državama to nije tako. To ovdje vidimo, znači narančasto i plavo označava komparaciju. U Evropskoj uniji, evo da vidimo zaposlenost u EU prema kategorijama useljenika iz trećih zemalja, građani EU i domicilno stanovništvo. Znači vidimo da imigranti iz trećih zemalja rade manje od građana EU. I vrlo nezgodna tema, vrlo oprezno treba s njom, to je znači sada recimo jedan njemački autor Mitterer istraživao, dakle pokazao je projekciju do 2050. kako će rasti muslimansko stanovništvo u Europi. Ono što suština, možete vidjeti ovdje kog zanima, suština je znači da 1950. prema Pew istraživanju, SAD ovog think tanka, to jest istraživačkog centra, svega je bilo 0,5% muslimana u Europi, dok 2050. se procjenjuje da će biti 11%. I to znatno više u zemljama zapadne Europe, pa tako recimo u Švedskoj 30% se očekuje. Ali uvijek treba naglasiti da religijska pripadnost sama po sebi ne određuje sposobnost integracije, niti sigurnosni rizik, i problemi zapravo nastaju kada države izgube kapacitet upravljanja integracijom i paralelnim društvenim strukturama. Zato treba djelovati na vrijeme. Što Hrvatska treba konkretno napraviti? Dakle, cilj ove epizode nije proizvodnja straha, nego razumijevanje procesa koji će dugoročno oblikovati hrvatsko društvo. Dakle, ono što trebamo napraviti je imati selektivnu migracijsku politiku, imati integracijsku strategiju za hrvatske povratnike, zaštititi domaću radnu snagu, aktivirati dijasporu povratništvo, kontrolirati agencije snažnije, više inspektorata, jer ako država ne upravlja migracijama, strateški migracije će dugoročno početi upravljati državom. Mi se, zalažemo, i to sam obrazložio u knjizi, za bodovni sustav za useljenike, dakle to je za legalne migrante, oni bi prema ovim kriterijima onda mogli ući u zemlju. A po pitanju ilegalnih migranata vidimo jedan novi fenomen koji se čini da sve više država Europske unije koristi, iako je sud to EU-a odbacio kao model. Dakle, Italija prebacuje u Albaniju ilegalne migrante. Neki autori smatraju da će Zapadni Balkan imati upravo tu funkciju. I treći model je, mnogi zagovaraju zapravo da se azil može tražiti samo prije ulaska u Europsku uniju, da bi to zapravo riješilo ovo pitanje s pravom, kada se migranti pozivaju na ljudska prava. I zaključak, Hrvatska ulazi u duboku demografsku društvenu transformaciju kroz migracije,
ali političke elite i javni diskurs uglavnom odbijaju ozbiljno govoriti o dugoročnim posljedicama, uzrocima i granicama integracije. Demografske teme postaju su gotovo nemoguće za racionalnu raspravu. Jedni ih banaliziraju, drugi dramatiziraju, a društvo upravo nedostaje ozbiljan prostor između tih krajnosti. Uvijek treba reći, nije problem migrant sam po sebi kao osoba, nego upravljanje procesom. Mi rješenje vidimo u pružanju s jedne strane objektivne analize na osnovu podataka i stvarnih demografskih trendova, s druge strane na otvaranju akademske rasprave koja izostaje. Migracije će svakako oblikovati Europu 21. stoljeća, ali pitanje nije samo tko dolazi, nego je pitanje i zašto Hrvati i dalje odlaze. Demografija je tako postala pitanje opstanka političke zajednice, a ne samo statistike stanovništva. Da ne zaboravim, pretplatite se na kanal Tado Jurić Migracije i demografija ako želite da ovaj kanal dalje raste i da bude još epizoda. Opet napominjem na knjigu Suvremena migracija, opstanak nacije u kojoj je metodološki i detaljnije sve